Juče ste se vidjeli, ako se ne varam, sa predsjednikom Srbije? Pa mi smo uvijek što se tiče regionalne stabilnosti pokazivali vodstvo. Pokazivali smo dobar primjer kada je riječ o Hrvatskoj. Hrvatska je ostvarila sve svoje strateške nacionalne ciljeve. Mi smo ušli u NATO, evo sada već prije 15 godina. Ušli smo u Europsku uniju, sad će biti 11 godina za dva mjeseca. Ušli smo prije godinu i 4 mjeseca u mandatima naše vlade i u Schengen i u euro. Ostaje nam još zaokružiti naš međunarodni položaj članstvom u OECD-u, a to će se dogoditi za 2 godine. I smatramo da odnose sa nama bliskim i susjednim zemljama moramo rješavati na jedan principijelan, partnerski, otvoren način u duhu dobrosusjedstva. Osobito pomažemo Bosni i Hercegovini, to je, ja bih rekao, naša trajna zadaća i zbog povijesnih veza, zbog gospodarske povezanosti, prometne povezanosti, upućenosti jedni na druge radi Hrvata koji su konstitutivan narod u Bosni i Hercegovini, ali isto tako želimo razvijati odnose i sa Srbijom i sa Crnom Gorom i sa, naravno, Mađarskom, Slovenijom, svim ovim neposrednim fizičkim susjedima, Italijom. Tu, naravno, kao i svi susjedi, ima niz otvorenih pitanja, ali treba ih rješavati na zato predviđene načine, a njih je niz. Budući da je naš međunarodni položaj snažan i zaokružen, želimo kao jedna stabilna, odgovorna država pomagati drugima na europskom putu, ali isto tako voditi računa o brojnim otvorenim pitanjima koje su, ja bih rekao, nasljeđe, osobito zadnjih 30 godina, najviše iz vremena Domovinskog rata i Miloševićeve velikosrpske agresije na Hrvatsku. Jel verujete da će ta otvorena pitanja sa Srbijom u naredne 4 godine moći da se reši? Sigurno možemo ostvariti napredak. Bitno je imati dobru platformu za naše razgovore. Mi smo pokazali u našim mandatima kako se vodi, po meni, jako dobra politika prema svim manjinama koji žive u Hrvatskoj. Ja sam o tome posebno vodio računa, mislim da Hrvatska mora biti uključivo društvo koje se svi osjećaju dobro, a posebice oni koji su jedna od manjina u Hrvatskoj, uključujući je srpska manjina. Mislim da smo do sada napravili velike iskorake i u smislu dosega civilizacijske razine života od ovih bazičnih stvari tipa vode i struje, pa do uključenosti u politički život i zajedničkog donošenja velikih strateških odluka za Hrvatsku. Znate, lijepo je vidjeti kad svi manjinski zastupnici dižu ruku za zakon o hrvatskom jeziku. Onda vidite kakva je punina kvalitete tih odnosa i kolika je politička odgovornost tih političkih predstavnika u Hrvatskom saboru. Tako da smo, ja mislim, sada na razini kako još nikada nismo imali kada je riječ o poziciji naših zastupnika iz manjina koji žive u Hrvatskoj.